U osnovnoj školi Luka Simonović organizovan je festival lijepih riječi, slika i tonova. Program su osmislile nastavnice Ana Radojičić i Ljiljana Đurović, a svoje stvaralaštvo predstavili su učenici petog razreda. Moja tačka i moj sastav se zove Kad snovi krila dobiju. Pomagali su mi i porodica, ali i učiteljica. Sa mojim drugom i drugaricom pjevamo pjesmu Piloti sanjama. Je li bilo teško osmisliti tu tačku? Ko ti je sve pomagao? Pa nije bilo teško i pomagale su nam učiteljice, ali kao što je rekla moja drugarica Zoe, potrebno je mnogo truda i rada. Napisala sam sastav i to je moja uloga. Također posle ću i pjevati pjesmu Kada sanjamo od pilota. O čemu govori tvoj sastav? Tema je Kad snovi krila dobiju. Pjevam sa drugaricom i sa još jednom drugaricom. Pjevamo pjesmu Kada sanjamo od pilota. Smotra dječjeg stvaralaštva Kad snovi krila dobiju priličena je prvi put u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi, kaže nastavnica razredne nastave Ana Radojičić. Utisci su više nego pozitivni, a festival bi trebalo da postane tradicionalan. Gdje će akcenat biti na njihovom talentu da svoju emociju iskažu pišući prozne, poetske tekstove, radeći umjetničke radove, likovne radove, kao i kroz pokret i ton. Što se da negdje i naslutiti iz ove naše, iz naziva ove naše smotre, festival lijepih riječi, slika i tonova. Ove aktivnosti, ova vrsta aktivnosti svakako mnogo znači za razvoj djece kako u intelektualnom, tako i u emocionalnom i svakom drugom smislu. Oni jednostavno dok ovo rade uživaju, a uživamo i mi sa njima. Kreativnošću i znanjem manifestaciju su veličali učenici osnovnih škola Ratko Žarić, Olga Golović i Mileva Lajović-Lalatović, kao i članovi književnog kluba Poenta Poetika.